Evo, Slobodan Stranatić, novi je trener zdenačkog četvrtoligaša. Lijepi pozdrav, dobar dan. Dobrodošli u YouTube studio 33515. Gospodine Stranatić, kakvi su osjećaji? Dolazite u relativno nepoznatu sredinu. Koja su vaše očekivanja? Evo, dobar dan svima. Kao prvo, pa da, dolazim u nepoznatu sredinu, što mi je bio, ajmo reći, jedan veliki izazov, jer ajmo reći neki mali broj znam ljudi klubova, tako da svakako da mi je to bio najveći izazov. I mislim da je ambicija kluba i predsjednika mi je, ajmo reći, dala neki putokaz da je to za mene, da bi ja to trebao prihvatiti. Brzo smo se dogovorili, bio sam na utakmici, jedno vidio sam neke stvari koje su dosta dobre stvari, normalno bilo je loših, ali evo, dogovor s predsjednikom sam se odlučio da ću preuzeti, probat napraviti ono što je najbolje moguće za klub. Koje su vaše očekivanja? Što ćete tražiti od svojih novih igrača? A gledajte, očekivanja su uvijek ići na pobjedu normalno i probati neke stvari pokazati koje možda do sad nisu prošli. Kažem, nemam realno očekivanja osim treninga i normalno što boljeg rezultata do ljeta, onda na ljeto ćemo vidjeti opet kakvi će biti planovi, kakve će biti ambicije kluba. Kakav ćemo nogomet gledati, kakav ćete nogomet tražiti, što želite od svojih? Ono što ja hoću, to je znači nogomet sa pritiskom, non stop gore da smo opasni, a sad koliko ćemo to uspjeti izvesti kroz ovu polusezonu, to ne mogu sad obećati, ja samo mogu obećati da ću dati maksimum od sebe i probat ću to i igrače. Želim vam puno uspjeha i sreće u novoj sredini, hvala vam lijepo. Hvala vam.